Mirjanova je moja soba. Super, možemo svašta ovdje raditi. E sada ja čujem tvoje želje. Koje su tvoje želje? Pa želela bi da mi soba bude plavo-zelene boje. Imaš neki hobi možda? Da, sviram synthesizer. Ok, to nam može biti tema. Imaš puno knjiga? Da. Puno knjiga, ok, police. Dobro, imamo parket, već imamo, sad ćemo mi nešto smisliti dalje, pa ćemo još malo popričati oko svega, može, idemo malo pogledati. S obzirom da nam klijentica voli glazbu, kroz cijelu spavaću sobu proučit ćemo pojednostavljeni motiv tipki glasovira. Nalazit će se na stropu i jednom zidu gdje ćemo napraviti kombinaciju knaufa i verala. Oslonit ćemo se na nijanse plave i zelene boje za namještaj, pa će nam zato zidovi biti u neutralnoj sivkasto-bež nijansi. Riječ je o smirujućim nijansama, idealnim za spavaću sobu. Baza cijele sobe je iveral javor jer je neutralan i topao za razliku od običnog bijelog iverala koji se često koristi kao neutralna baza. Pa ako kao i mi u ovom slučaju ne želite koristiti bijelu, razmislite o svjetlom drvetu bez naglašenih godova ili o iveralu svjetlosivih tonova. Drvo je prirodni materijal koji stvara osjećaj topline u svakoj prostoriji, pa tako i u spavaćoj sobi. Isti dojam ostavlja i iveral koji imitira drvo. Iveral je otporniji od drugih materijala na habanje, stoga je puno prihvatljiviji za dječje sobe. Osim boja fronti, u dječjim sobama možete se poigrati i različitim bojama kant traka. Pri projektiranju dječje sobe gledajte da živahne boje budu uglavnom na frontama, kako bi ih mogli jednostavno i jeftino zamijeniti kada vam dosade. Kao i kod ostalih prostorija za dječje, svakako birajte kvalitetan okov jer će se vrlo često ormari zatvarati nogom. Crni raspored je gotov, a materijali su odabrani. Sad se možemo baciti na posao. U sobi smo izradili kompletan namještaj, sve što se vidi. Bilo je tu malo manje ili više zahtjevnih stvari, kao što su ove police na zidu, neobična rješenja noga stola, polica ova koja se vidi tu iza mene, koja je iz tri sloja, krevet koja je kao jedna platforma malo neobičnog oblika. Nismo htjeli uobičajen krevet, pa smo u njemu izradili otvore i utore. Tu se mogu staviti knjige, bilježnice i ostali predmeti koje djeca inače odlažu uz krevet, po podu i slično. Izradili smo još i police te ormarić kraj uzglavlja, pa će biti dovoljno prostora za stvari ili omiljeno štivo oko zone spavanja. Namještaj na mjestu, možemo krenuti s postavljanjem detalja. Poruke, podsjetnici i bilješke rezervirane su za ovaj dio sobe. Katja ih ovdje može jednostavno izvjesiti i mijenjati svakodnevno. A sad idemo po Katju da vidimo kako se njoj sviđa njena nova soba.
Katja, pripremili smo ti iznenađenje. Soba je gotova, potpuno gotova. Sad, samo da vidiš kako to izgleda. I... ti se sviđa? Pogledaj gore strop. Tu smo gore kao preslikali klavir. Malo smo se poigrali s bojama. Ti si rekla da voliš plavu, zelenu, pa smo unijeli malo od svake boje ponešto i napravili smo ti ovdje zanimljive igre. Imaš tu čak staviti knjige, znači ne moraš se nužno dići s kreveta, možeš ovdje sve držati i uvijek će izgledati uredno. Biće tvoja mama sretna sigurno. Imaš ovdje mjesto za svoju gitaru. I još okolo imaš puno polica. Ovaj dio smo ti napravili kao dio za podsjetnik kad su neki rođendan, obaveza u školi. I prelijepo je. Sviđa ti se jako, odlično.